Kod montaže prvog dijela Ramba, producenti su htjeli izbaciti scenu koja prikazuje Rambov emocionalni slom na kraju. Unatoč protivljenjima, Stallone je inzistirao da se scena uključi u konačnu verziju filma kako bi se skrenula pažnja na veterane koji su se suočavali sa sličnim problemima. Stallone je više puta čuo slične priče i smatrao je da ih treba iznijeti na vidjelo kroz lik Ramba. He's laying there, he's fucking screaming, his pieces of him all over me.